Dame i gospodo, srdačan vam pozdrav na početku nove emisije Hajduk TV. Pred nama je već 15. izdanje emisije Hajduk TV. Od našeg posljednjeg druženja Splićani su ostvarili dvije vrijedne pobjede. Porazili su najprije Rudar s 10:2, pa Varaždin s 2:0. Preksutra će se na Poljudu igrati prva utakmica Europske lige. U okviru drugog kola u goste nam stiže Anderlecht. Dovoljno razloga vjerujemo da i ovaj put budete s nama. Ja sam Duje Ćop, igrač Hajduka, pozdravljam sve gledatelje emisije Hajduk TV. Velika kiša i ružno vrijeme razlog su što je na tribinama Poljudskog stadiona bilo oko 4000 gledatelja. No unatoč nevremenu, atmosfera je bila lijepa, utakmica zanimljiva, Varaždin vrlo dobar, Hajduk rekli bismo dovoljno već iskusan da slavi i u utakmicama u kojem se ne predstavlja u baš najboljim izdanjima. Krenuli su izvrsno gosti. Šimek je u 11. minuti zaprijetio, a Daniel Subašić je samo nagovijestio kako se vraća u pravu reprezentativnu formu. 3 minute kasnije Strinić je prošao pored čuvara te pucao snažno preko vrata. Gosti opet uzvraćaju u 18. Izbjegli su zaleđe, Golubar je krenuo sam prema Subašiću, no nije uspio ovo pretvoriti u 0:1. Kiša je sve jača, Ibro je pokušao u 29. i dalje je 0:0. Brlečić je u 38. bio u velikoj prigodi gostiju, no Subašić je izvrstan. I kad se polako očekivao posljednji zvižduk u prvom dijelu, probudio se Hajduk. Anas je idealno proigrao Tomasova koji je nesebično proigrao strijelca Vukušića 1:0. Igrala se 44. minuta. Brlečić je u 64. opet imao lijepu prigodu, ali je zaboravio da je Subašić najbolji akter današnje utakmice. U 78. Ibro probao, opet Krklec brani. Gosti nikako nisu uspijevali, ali zato jesu Splićani. Igrala se 87. minuta, Vukušić je prebacio loptu, pogriješio je Punčec, našao se Duje sam pred Krklecom te potvrdio vrijednu pobjedu protiv vrlo dobrih gostiju. Do kraja je još nakon ubačaja Jure Buljata Ibričić pogodio vratnicu. Ostalo je 2:0, Hajduk je ostao na vrhu. Ja sam Ante Vukuš, napadač Hajduka, pozdravam svih gledateljima emisije Hajduk TV. Eurodau Split, vaš najveći Volkswagen partner u Dalmaciji. A u četvrtak od 19 sati otvara se na Poljudu zastor Europske lige. U okviru drugog kola G skupine Hajduk je domaćin Anderlechtu. Obje momčadi imat će prigodu za prvu pobjedu. Na dan utakmice, dakle u četvrtak, nasuprot ulaza na istočnu tribinu, bit će postavljen Hajdukov navijački šator, u kojem će se u predigri velikog poljudskog spektakla atmosfera zapaliti uz Mladena Grdovića. Jasno, uz nekoliko tisuća navijača splitske momčadi, koji će moći uživati u bogatom programu. Hajduk će dakle od 19 sati ugostiti Anderlecht, repriza je to utakmice koja se prije 16 godina igrala na Poljudu.
Radilo se tada o dvoboju Lige prvaka. Pred 35.000 gledatelja Splićani su slavili s 2:1. Poljud će ponovno biti pun, ne bismo imali ništa protiv ni rezultata. Dobar dan svima, ja sam Nenad Pralija, sportski direktor Radničkog nogometnog kluba Split i pozdravljam sve gledatelje Hajduka TV. Mislim da svi jedva čekamo tu utakmicu i igramo ovdje, vjerojatno će biti pun stadion i mislim da smo favoriti protiv bilo koga na Poljudu i u Europskoj ligi i u domaćem prvenstvu. A je, mislim, napadač sam, očekuje se od napadača da svaku utakmicu zabije gol i imao sam, ne bih rekao sreće, ali zabija sam tih 7 golova, sad nadam se da ću nastaviti tako dalje. Sama utakmica dati sve od sebe i doma ne daje nikome šanse, ni u HNL-u, a u meni u Europi, možda eventualno u našoj skupini Zenit, ako može nešto, ali pred punim Poljudom, sve je moguće. Pa je sigurno da je teška utakmica i svi znamo da su oni odlična ekipa, ali opet nama je drago što smo ušli u Europsku ligu i da ćemo sve od sebe i pokušati napraviti što bolji rezultat. Šta reći, sigurno da će biti teška utakmica, da je Anderlecht favorit, jer mi ćemo dati sve od sebe da probamo uzeti ovaj bod ili daj Bože da pobjedimo. Sigurno da nije laka utakmica, oni su favoriti, igrali su već dugo igraju tu Europsku ligu i Ligu prvaka, imaju više kvalitetnih utakmica, ti teških utakmica, više nego mi, sigurno da će vam biti teško, teška ta utakmica. A ne znam, oni sigurno da su oni favoriti, jer ipak oni godinama igraju u toj Europskoj ligi, imaju te utakmice u nogama, ali igramo doma i sigurno da se nećemo braniti, nego ćemo probati dobiti i nadam se da će nam uspjeti. A utakmicu prije svega borbeno, to bez toga mislim da ništa, sve drugo što bude dodatno bit će plus, znači ako dobro budemo pasi igru i ne znam, naš, moj jedini mislim da je Aducu 12. igrač i naša borbenost. Normalno oni su prava ekipa, vidjeli smo i prošle godine kad su oni igrali sa Dinamom u grupi da imaju odličnu momčad, da nadamo se da ćemo i mi eto možda donijeti taj prvi poraz. Pa sigurno da je to sve lipo i bajno i lipo je otvoriti novine i vidjeti sebe na prvom mjestu. Sigurno treba nastojati dalje pobjeđivati i biti šta bolji u prvenstvu. Jer, ali sigurno da je Europska liga, sigurno da ne želimo biti sad tamo doći, biti prolaznici, sigurno da želimo, kao sam prije rekao, uzeti neke bodove i pobjeđivati neke utakmice, nekome pomrsiti možda račune i tako. Sigurno da imamo jednu ekipu koja može nešto napraviti, a vidjet ćemo, daj Bože da to bude već u četvrtak i da osvojimo 3 bode. A mislim da je to zbog ovog posebnog ambijenta i što napravi naši navijači, da cijeli stadion nas podržava i navija na drugim stadionima, ima samo jedan dio publike se cijelo vrijeme navija cijelu utakmicu, kod nas je to posebno. A u Ateni opet kažem neiskustvo, možda da je to bila iskusnija momčad koja je znala, ne znam, zatvoriti pa igrati pas, da oni, ne znam, počnu nabijati ili na našu pas igru, da nema rješenja, ali jednostavno iskustvo, zabili smo se, stisli smo se, tako reći, subi u krila i a sad ovdje, mislim da sve moguće. To što smo ušli u Euroligu, normalno da nam je motiv da dokažemo svima da nam je mjesto u tim grupama, da nismo tu slučajno ušli. A sad, šta će biti dalje, vidit ćemo. Ha, nadam se pobjedi. Rezultat? 2-1. Strijelci? Ibričić i još neko. Ja se nadam da pozitivno i prve pobjede u Europskoj ligi. Rezultat? Ha, ne znam. Ne bih baš sad to komentirao, ali 2-0. A moram reći 2-1 da će biti. Bilo najljepše bi bilo pobijediti normalno pred punim stadionom, ali eto, vidit ćemo u četvrtak. Prognoza? Poslije utakmice ćemo pričati. Da pobijedimo, daj Bože, nebitno koji je rezultat. Puno sreće. Hvala.